Dok se vode rasprave o tome je li novi zakon o radu udar na zaposlene žene i njihovu majčinsku ulogu, dvije domaće kompanije, Vipnet i PBZ, prve su u Hrvatskoj dobile certifikat da su obiteljski osviješteni poslodavci koji brinu o svojim radnicima, roditeljima. Projekt Instituta za istraživanje i edukaciju Zaposlena mama podržali su između ostalih i Ministarstva rada i gospodarstva te HUP i HGK. Željka i njezin suprug Hrvoje rade u obiteljski osviještenoj kompaniji. Novopečena sam, mama, prvo mi je dijete i nisam znala kako će to sve funkcionirati. Stvarno mogu reći da sam ugodno iznenađena i da sretna sam zbog toga. Puno mi je lakše. Roditeljima je omogućeno niz pogodnosti. Pogotovo za majke koje imaju nekakvu, možemo reći, privilegiju ako su djeca mlađa od 3 godine. Mogu se dogovoriti nekakvo radno vrijeme. Kada god je u pitanju bolovanje, dijete bolesno, ozlijedilo se ili bilo šta drugo, uvijek mogu izaći i otići kod doktora, otići doma ako je potrebno, stvarno nije nikakav problem. No ovdje se ne misli samo na majke. Tate su nam vrlo bitne zato što se mijenja uloga očeva u obiteljskom poslu, a i poslodavci moraju toga biti svjesni, pa onda sukladno tome prilagoditi i radne procese. Željku i Hrvoja posebno veseli što njihova 15-mjesečna kćerkica pohađa vrtić u sklopu kompanije u kojoj rade. Ako se nešto dogodi, uvijek nas tete mogu nazvati, već se događalo, znači mi skočimo tu 2 minute. Šta naša kunca sada radi, ha? Sigurno nas čeka. Željkino srce sada je na mjestu i ne skriva da je zbog fleksibilnosti svojeg poslodavca kao majka puno učinkovitija na poslu. To mi je onak stvar, osjećaj ugode i spokoja nekako, mogu reći. Stvarno da, bez problema. Primjer je ovo sjajne prakse zahvaljujući kojoj profitira i poslodavac i zaposlenik.